بسم الله الرحمن الرحيم. Pozivam sa svjedoka mastionicu i pero i sve što se perom piše. Pozivam za svjedoka nesebičnu tamu sumraka i noć i sve što ona oživi. Pozivam za svjedoka mjesec kad na jedra izboru kazabijeli. Pozivam za svjedoka sudnji dan, dušu što sama sebe kori. Pozivam za svjedoka vrijeme, početak i svršetak svega, da je svaki čovjek uvijek na gubitku, samo ne oni koji vjeruju i dobra djela čine, i samo ne oni koji jedni drugima preporučuju istinu, i samo ne oni koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Draga braćo i sestre, htio sam sve da vas vidim i da me svi vidite, da se zapamtimo. Sinovi i kćeri Ademovi, neće držati vas, ne bih mogao i kada bih htio. A znam da biste mi zamjerili ako ne bih sad, u ovom času, jer teži ne pamtim u svom životu, govorio baš o sebi. Nikada mi nije bilo važnije ono što ću da kažem, ali ne želim ništa da postignem s tim, ništa osim da vidim saučešće u vašim očima. Čekali ste i htjeli ste da ostanemo zajedno, da se pogledamo oči u oči, tuži zbog smrti nedužna čovjeka, uznemireni zbog zločina. I vas se tiče taj zločin, jer znate, ko ubije nedužna čovjeka, kao da je sve ljude pobio. Sve su nas ubili nebrojeno puta, braća moja ubijena, ali užasnuti smo kad nam pogodi nekoga ko nam je najdraži. Možda bi trebao da ih mrzim, ali ne mogu. Ja nemam dva srca, jedno za mržnju, drugo za ljubav. Ovo što imam sad, zna samo za tugu. Moja molitva, moja pokora, moj život i moja smrt, sve to pripada Bogu, stvoritelju svjetova, ali moja tuga pripada meni. Mog brata Anura više nema i hoću samo to da kažem, moj Bože, ojačaj njim mrtvim snagu moju, njim mrtvim i nesahranjenim po Božijim zakonima, neviđenim i neoplakanim o svojih najbližih pred veliki put sa kojeg povratka nema. Nisam ga spasio živog, nisam ga vidio mrtvog i sad nemam nikog osim sebe i tebe, Bože moj. Daj mi snage da ne klonem od ljudske i bratske žalošću i da se ne otrujem mržnjom. Ponavljam riječi Nuhove, rastavi mene i njih. Živimo na zemlji samo jedan dan ili manje, moj Bože, daj mi snage da oprostim, jer ko oprosti, on je najveći. A znam, zaboravit ne mogu. A vas, draga braće i sestre, molim, ne zamjerite mi zbog ovih riječi ako su vas rastužile ili zaboljele. Idite svojim kućama, ostavite me sama svojom nesrećom, a lakše mi je sad, podijelio sam je s vama. Amin, jarabim.